predsjednički izbori, predstavljanja kandidata. Dobro vam jutro, poštovani slušatelji. U programu Hrvatskog radija u ovom terminu od 7.30 do 8 sati predstavljaju se kandidati za predsjednika Republike Hrvatske. Danas je na rasporedu kandidatkinja Hrvatske demokratske zajednice Kolinda Grabar-Kitarović. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Zašto ste se odlučili kandidirati? Zašto mislite da biste baš vi trebali biti osoba koja će sljedećih 5 godina obnašati dužnost predsjednice Republike Hrvatske? Stanje u Hrvatskoj trenutno je jako teško. Hrvatska je u krizi, gospodarskoj i socijalnoj krizi, a vlada koja je trenutno na vlasti ne čini ništa kako bi zemlju izvela iz krize, jednako kao niti predsjednik Josipović koji evo već godinama promatra stanje, šuti, ne komentira, ne poziva i proziva vladu na odgovornost. I držim da je potreban snažan zaokret. Hrvatska ima sve preduvjete za razvoj, ima geografski položaj, ima resurse, ima vrijedne ljude i nema nikakvog razloga zašto bismo danas trebali biti na dnu Europske unije, zašto bismo trebali biti tako loši i po gospodarskim pokazateljima, i po siromaštvu, i po socijalnim i drugim pokazateljima. Dakle, greška je u liderstvu, u vodstvu koje nedostaje, potrebna je hrabrost i odlučnost da bi se zemlja izvela, povela iz krize. Držim da sam ta koja ima znanje, snagu, iskustvo, koja zna i može Hrvatsku izvesti iz ove krize i zbog toga sam se odlučila kandidirati za predsjednicu Republike Hrvatske. Ovaj razgovor emitiramo iz Osječkog studija. Ovdje je sada, možemo kazati, fokus kampanje u ovome trenutku. Pa u ovome trenutku jeste. Mi smo upravo jutros doputovali iz Dubrovnika, putovali smo cijelu noć, ali ova 2 dana ćemo biti u ovom području, u Osijeku, u Vinkovcima. Ići ćemo i do Subotice, isto tako posjetiti Hrvate u Srbiji, u Vojvodini. Biti ćemo i u Slavonskom Brodu. Dakle, ova 2 dana provest ćemo na ovom području. I upravo ste uveli zapravo u pitanja koja se tiču predsjedničkog djelokruga. Negdje od sredine nekakvih pitanja upravo je kakvi su odnosi Hrvatske sa susjedima. Rekli ste da idete u Suboticu gdje je Hrvatska nacionalna manjina, no... Da, odnosi sa susjedima nisu loši. Međutim, Hrvatska trenutno, neću reći da nema vanjsku politiku, ali ona neprepoznatljiva i nju definitivno treba mijenjati. Ona treba biti puno snažnija. Prije svega moramo voditi računa o nacionalnim interesima. Moramo se pozicionirati u okviru Europske unije i NATO-a. Konačno moramo shvatiti da Europska unija i NATO to jest Hrvatska, da više ne moramo očekivati stalno nekakve diktate iz Brisela, iako naravno ostalo još posla kojeg treba odraditi kod kuće kad je riječ o reformama i sličnim procesima. Međutim, isto tako vrlo snažno moramo i raditi u okviru Europske unije i kreirati razne programe. Jedna od njih je svakako su i odnosi prema našim susjedima koji su na putu prema Europskoj uniji i NATO-u, većina od njih osim Srbije, i koji na tom putu moraju ispuniti određene kriterije. Hrvatska će im u tome naravno pomagati. Ja želim i dalje razvijati dobrosusjedske odnose, ali temeljem politike čistih računa i temeljem činjenice da svi oni moraju ispuniti one iste uvjete koje je ispunila i Hrvatska na putu u Europsku uniju i NATO. Tu svakako moramo voditi računa o rješavanju otvorenih pitanja, od pitanja granica i sa Srbijom, dakle džepova na Dunavu, do pitanja nestalih. Naše obitelji moraju konačno zatvoriti taj dio povijesti i okrenuti se svi prema budućnosti. Držim da je to i u interesu Srbije. Moramo riješiti pitanje granice s Bosnom i Hercegovinom i Crnom Gorom, pitanje konstitutivnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i naravno pitanje prava Hrvata u Srbiji. Želim i ustrajat ću na tome da Hrvati u Srbiji imaju ista prava kao što ih imaju i Srbi i druge nacionalne manjine ovdje u Hrvatskoj. Preletjeli ste preko Bosne i Hercegovine koja je zapravo vrlo složena zemlja, upravo su nedavno održani i parlamentarni izbori, zapravo na više slojne izbori. Međutim, ta zemlja dosta šepa
u mnogom pogledu trebali revidirati Dejtonski sporazum? Držim da, svakako da ga treba nadograditi. Došlo je doista vrijeme da se počne raditi na tome. Evo, Hrvatska sada kao članica Europske unije i NATO ima i tu težinu da može ustrajati na tome da se u Bosni i Hercegovini konačno riješe neka pitanja. Nije to nikakvo miješanje unutarnje stvari Bosni i Hercegovine, to je jednostavno naša obveza temeljem Dejtonskih ugovora i naravno naša obveza temeljem Ustava kojim smo obvezni štititi hrvatski narod izvan domovine. A za hrvatski narod druga domovina je i Bosna i Hercegovina, gdje oni moraju doista biti konstitutivni narod, moraju biti jednakopravni, ustavno, institucionalno i u svakom drugom pogledu, kako bi Bosna i Hercegovina mogla funkcionirati kao politički emancipirana država. Mi želimo, odnosno ja želim da se to dogodi što je moguće prije. Nadam se, evo, nakon ovih izbora da će se ubrzo riješiti pitanja oko sastava vlade i odnosa u parlamentu i da će se tri naroda i nacionalne manjine da će krenuti u dogovor o tim promjenama koje moraju omogućiti odgovarajući unutarnji ustroj kako bi Hrvati sudjelovali u svim polugama vlasti na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine. Ovime smo zapravo dotaknuli jedan segment predsjedničkih ovlasti, a to je međunarodna politika. Koje su po vama glavne zadaće hrvatske vanjske politike? Kao što sam već spomenula, prije svega štićenje nacionalnih interesa, naravno štićenje naših državljana u inozemstvu, ali i njihovih interesa ovdje u Hrvatskoj kad su oni vezani uz inozemstvo. Moramo obnoviti odnose s našim strateškim partnerima koji su narušeni, poput Njemačke primjerice, i moramo se puno snažnije pozicionirati u okviru Europske unije i NATO-a i voditi jednu aktivnu vanjsku politiku. Kao što sam rekla, ovdje u susjedstvu, dobrosusjedski odnosi, ali politika, isto tako politika čistih računa i rješavanje otvorenih pitanja. Nadalje, isto tako razvoj s drugim silama u svijetu, drugim razvijenim zemljama i zemljama koje postaju sve značajnije na međunarodnoj sceni. Snažnije pozicioniranje i u okviru Ujedinjenih naroda i na posljedku, ono što je iznimno bitno, je gospodarska diplomacija. Hrvatska vanjska politika mora biti u službi hrvatskog gospodarstva. Kao prvi hrvatski gospodarski diplomat, da to tako nazovem, snažno ću se zalagati da diplomacija radi upravo u tom pravcu, da svojim ću putovanjima za koje će građani znati svrhu i namjenu, dakle neće ona biti organizirana tek tako ad hoc, nego će se točno znati kud idem i zašto idem. Jedno od temeljnih odrednica bit će upravo otvaranje vratiju našim izvoznicima po hrvatskom poslovanju, ali isto tako privlačenje investicija, investitora u Hrvatsku. Neću ih hvatati po hrvatskim plažama, nego ću vrlo smisleno, temeljem onih brojnih kontakata koje sam stekla i onih kojih ću steći, temeljem te funkcije i težine položaja predsjednice Republike Hrvatske, učiniti sve kako bih pokrenula i gospodarstvo putem vanjske politike. Ujedno bi bili i vrhovna zapovjednica oružanih snaga kada biste bili predsjednica Republike Hrvatske. Tu ste nekako na svom terenu, možemo kazati, slijedom iskustva. Imam veliko iskustvo, ne samo iz NATO-a, nego ja sam i magistrirala iz međunarodnih odnosa i bila na prije doktorskom studiju iz sigurnosne politike. Dakle, prije svega Hrvatskoj su potrebni pitanje, novi... Ali pitanje bi bilo, jeste li zadovoljni stanjem u oružanim snagama u zemlji? Ne, trenutno nisam zadovoljna stanjem, treba ga poboljšati. Ono s čime sam zadovoljna jest našim ljudskim resursima. Imamo doista profesionalce. Zato poboljšati treba novca. Za to poboljšati treba novca, ali može se to riješiti svakako. Evo, imamo primjere i donacije od strane Sjedinjenih Američkih Država, ali i jednom pametnom politikom može se iz proračunskih sredstava pametnije upravljati proračunom i uložiti u to. Ono što želim jesu moderne oružane snage, dakle moderne, mobilne, koje su u skladu s našim mogućnostima, ali koje su bez obzira na članstvo u NATO-u, zajedno s našom policijom,
jamac sigurnosti, stabilnosti, teritorijalnog integriteta Republike Hrvatske. U svemu tome trebaju nam novi strateški dokumenti. Mi moramo odlučiti u kojem pravcu ćemo ići sami razvijati svoje snage, da možemo štititi svoje nebo, more i kopno, a u kojim ćemo vidovima biti komplementarni s NATO-om i računati na onu pomoć i potporu koju NATO može pružiti u okviru tog saveza koji pruža snažnu sigurnosnu zaštitu. Jer upravo da. To vjerojatno mnogi nisu svjesni da je Hrvatska članica NATO saveza i zapravo je štićeni prostor cijelog saveza. Da, i ono što još uvijek, bojim se, nije sjelo u glavama svi u nas je da NATO to je Hrvatska. I da je Hrvatska jednakopravna članica sa ostalih 27 članica NATO-a, da sudjelujemo za tim okruglim stolom, da imamo glas koji vrijedi jednako koji glas jedne Amerike ili jedne Njemačke ili Velike Britanije i da možemo aktivno pridonositi politikama NATO-a s onim znanjem i iskustvom koje smo stekli u Domovinskom ratu i drugdje. Posjetivši Afganistan više puta i provjevši dosta vremena s našim vojnikinjama i vojnicima tamo, mogu vam reći da su oni sjajni profesionalci koji jako dobro rade. Osim toga su i kulturno osjetljivi. Dakle, to ide puno iznad granica čisto vojne misije. To je prava mirovna misija koju oni provode. Instruktori koji su tamo, pravi su profesionalci isto tako. Dakle, taj ljudski faktor je jako dobar, ali kao što vidimo trebamo poraditi na tome da im pružimo odgovarajuću opremu. Posebno se razgovaralo o Hrvatskom ratnom borbenom zrakoplovstvu. Držim da ga trebamo zadržati i da trebamo iznaći načina kako to riješiti. Zašto je tako stanje u vojsci? Zapravo je vezano upravo uz loše gospodarsko stanje u zemlji koje ste i vi naglasili u uvodnom dijelu. Kakvi će biti vaši odnosi s vladom ako budete predsjednica i ako vidite da stvari ne idu onim tijekom kojim biste ocijenili da je dobro? Da, loše je stanje u zrakoplovstvu normalno zbog gospodarske situacije, ali i zbog krivih odluka koje su donešene kad je riječ o remontu. Moglo se to vjerojatno napraviti drukčije, ali ne želim sada ulaziti u te detalje. Što se tiče mojih odnosa s vladom, poznato je da sam osoba koja se ne voli sukobljavati, ali isto tako osoba koja ima stav i koja ima hrabrost reći ono što misli. Zbog toga ću prije svega pozvati premijera Zorana Milanovića na suradnju. Zahtijevaću da iniciraću tu sjednicu vlade na kojoj moramo raspraviti o gospodarskom, socijalnom i svakom drugom stanju u Hrvatskoj. Tražit ću da vlada podnese rješenja za ovu krizu, jer više si ne smijemo dopustiti ići u ovom pravcu, u pravcu bankrota, kako nas nažalost upozorava Europska komisija i druge međunarodne institucije. I ukoliko oni nemaju rješenja, onda jednostavno moramo ustrajati na tome da se raspišu prijevremeni izbori. Ali koji su sve instrumenti kojima jedan predsjednik ili jedna predsjednica raspolaže kako bi mogla zauzeti aktivniju ulogu upravo u tom jačanju gospodarstva, određivanju smjera gospodarstva i naravno drugih tokova? Da, zabluda je zapravo koja se već nekoliko godina, odnosno više godina se govori kako predsjednik, odnosno predsjednica nemaju ovlasti i kako su zapravo fikus. To apsolutno nije točno. Odgovorno tvrdim da predsjednica ima sasvim dovoljno odgovornosti koje proizlaze iz Ustava. Spomenuli ste vanjsku politiku, obranu, nacionalnu sigurnost, ali isto tako imate i odredbe o iniciranju sjednice vlade i sudjelovanju na sjednici vlade. Imate odredbu o tome da je predsjednica, odnosno predsjednik, da su odgovorni za normalno i usklađeno funkcioniranje svih poluga državne vlasti. Dakle, dužnost je predsjednika Josipovića u ovom trenutku omogućiti, osigurati da vlast funkcionira. Ona ne funkcionira ako ste u dubokoj krizi iz koje ne možete nikako izaći. Ako vam 90% građana, gotovo 90% građana kaže da zemlja ide u krivom smjeru, onda se moramo zamisliti nad time. I onda one riječi predsjednika Josipovića, to je pravi put, po meni zvuče doista nestvarno. Jer koji je to pravi put u propast? Ako nas na to upozoravaju međunarodne institucije i hrvatski građani, hrvatski državljani. Isto tako, ovlasti koje proizlaze iz činjenice da je predsjednica izabrana izravnim glasovima, da je izvanstranačka i iznadstranačka osoba i da ima tu funkciju arbitra između izvršne vlasti i građana. Vi niste, dakle, članica HDZ-a. Zastupa... Ja jesam, ali znate, kad postanete predsjednikom, odnosno predsjednicom, onda istupate iz stranke i onda se ponašate iznad stranački i izvan stranački. I moja prva stranka
I moj temeljni program, temeljna okosnica jest Hrvatska, naša Hrvatska država i naravno hrvatski narod, hrvatski građani. Je li ustavna pozicija predsjednika, predsjednice Republike jednostavno dovoljno jaka, trebaju li ojačati ili oslabiti? Tvrdim da je dovoljno jaka, ne treba je oslabiti. Ne vidim u ovom trenutku niti razloga da bi se ona ojačala. Predsjednik Josipović je predložio promjene Ustava 5 godina kasnije, nakon što nije koristio ni ove ovlasti koje je imao. Sad bi tražio povećanje svojih ovlasti i promjene u Saboru i slično. Držim da to apsolutno nije potrebno, da bi to bilo novo gubljenje vremena. Uostalom, on zato nema niti potporu svoje stranke SDP-a, niti Zorana Milanovića. Tako da ne znam kako bi to proveo, vjerojatno kao i svaki drugi građanin bi trebao ulaziti u referendum, dakle skupljati potpise, ali to je opet gubljenje vremena jer treba se usredotočiti na trenutak krize današnje, shvatiti da moramo jednostavno upregnuti sve poluge koje imamo, da moramo postići nacionalni konsenzus i izaći iz te krize. Te treba prije svega pokrenuti gospodarstvo. Gospodarski rast i razvitak je prva točka i okosnica mojega programa. I to se može pokretanjem poduzetništva, pokretanjem te poduzetničke klime koja mora uključivati ispravan odnos i prema ribarima i seljacima i poljoprivrednicima i obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvenicima, malim i srednjim poduzetnicima i osobama s invaliditetom, braniteljima i svima ostalima. Moramo ih rasteretiti fiskalnih, parafiskalnih nameta. Porezna politika mora biti stimulirajuća, porezi se moraju plaćati naravno, ali ona ne smije biti represivna, nego ona mora biti u službi pokretanja gospodarstva, a ne izvlačenja i posljednje kune od onih koji zarađuju. Treba im omogućiti da se oslobode tih nameta kako bi mogli stvarati novu vrijednost i otvarati nova radna mjesta. Da, ja vjerujem i želim privući investicije izvana, izvan države, ali prije svega vjerujem u snagu hrvatskog naroda i u činjenicu da zemlju možemo pokrenuti ponajviše iznutra ulaganjem naših poduzetnika u naše gospodarstvo. Sve ove propise donosi vlada, donosi Sabor, predsjednik bi morao iznijeti svoje mišljenje. Predsjednik ili kako? Iznosi svoje mišljenje, otvara pitanja, postavlja pitanja, proziva i poziva na odgovornost, otvara inicijative. Uostalom, čemu služi tih 150 ljudi koji su trenutno u uredu predsjednika i savjeti, vanjski savjeti. Jedan od njih je to savjetodavno tijelo za gospodarstvo u kojem su vrlo eminentni stručnjaci. Ja vjerujem da bi oni željeli dati vrlo konkretne priloge izlasku iz krize. Međutim, oni se sastaju relativno rijetko i bojim se da se sastaju samo zato da bi se izdalo priopćenje da se našao savjet za gospodarstvo, a zapravo mogli bi se puno bolje upregnuti i davati te ideje jer vlada je očito bezidejna. Jeste li proanalizirali troškove ureda predsjednika? Ili jesam, proanalizirala sam. Držim da je preskupo, pazite, on je puno skuplji. Puno je skuplji nego ured predsjednika Slovenije ili Austrije. Smanjila bih broj ljudi, više nego prepolovila, negdje na 150 službenika i istaknula sam već da bih ga preselila na mjesto koje je primjerenije našim uvjetima. Trenutno postoji jedan kompleks u Visokoj ulici koja je državna rezidencija. Inače, no, slučajno sam tamo i radila 1993. godine dok je to bilo Ministarstvo vanjskih poslova. Ona trenutno uglavnom stoji prazna, a država plaća njeno održavanje uz minimalne preinake. Ona mi se dala osposobiti za ured predsjednice koji bi onda bio i bliže građanima i bliže hrvatskoj vladi i Banskim dvorima. Dakle, i ta fizička suradnja bi vjerojatno bila time olakšana, a svakako bi troškovi bili za državu puno manji. Što bi se dogodilo sa prostorom na Pantovčaku? Pantovčak bih prepustila građanima, postoje razne inicijative da se prepusti ili osobama s invaliditetom ili da se napravi neki kompleks gdje bi se recimo za mlade organizirale različite konferencije i slično. Ja sam sklonija ovom prvom rješenju. To je jedan prekrasan teren koji je trenutno neiskorišten zato što ljudi koji dolaze ulaze u samu zgradu ureda predsjednika, a cijeli taj prostor se može iskoristiti da se otvori građanima, da građani od njega imaju korist. Sasvim lijepo bi nam sada slijedio set pitanja vezano u svjetonazorska pitanja, međutim vrlo kratko moram vam postaviti pitanje, jeste li za to da se ostavi da građani biraju izravno predsjednika ili jesam. Mislite da bi to trebalo biti ovlast Sabora i Vlade? Jesam, držim da je to bitno upravo zbog onog što sam govorila od tog izravnog legitimiteta koji se izravnim izborom daje predsjednici Republike, dakle time što je glas građana i time što je onda izvan stranačka, iznad stranačka osoba. Ako se bira u Saboru,
onda ostaje ta stranačka komponenta i držim da onda nema tog balansa između vlade i predsjednika koji mora biti korektivni faktor i moralna vertikala. U uvodu smo rekli, u Osijeku ste, u Slavoniji ste, sada ovih dana ćete, zapravo i danas već ćete stići i do Vukovara, gdje se posljednjih, pa i više, skoro više od godinu dana, najviše lome koplja oko ćirilice. Kako je vaše mišljenje o dvojezičnim pločama u tom gradu? Protiv sam uvođenja ćiriličnih ploča ukoliko one izazivaju nemir među građanima, a očito je da izazivaju nemir među građanima. Treba se u potpunosti držati zakona. Držim da je odluka Ustavnog suda jako dobra, koja daje prostora godinu dana da lokalna uprava odredi da rješavanje tog pitanja, a u međuvremenu bi vlada trebala porazmisliti o tom posebnom statusu Vukovara. Članak 8 Ustavnog zakona o pravima manjina kaže da se sva ta navedena prava provode isključivo u interesu daljnje pomirbe i suživota većinskog hrvatskog naroda i manjina. I ukoliko oni izazivaju animozitete, onda se prava ne mogu provoditi, jer je to onda suprotno i samom zakonu, Ustavnom zakonu o pravima manjina. Dakle, za poštivanje sam zakona, ali za poštivanje osjećaja Vukovaraca. Bila sam u Vukovaru toliko puta, ove godine prvi puta u koloni sjećanja, ali sam Vukovar posjećivala u mnogim drugim prilikama i držim da bi to i vlada i svi u vladi trebali činiti. Ne dolaziti jednom godišnje i raspravljati o tome ko će biti u kojoj koloni, kada bismo trebali biti jedinstveni i kada bismo Vukovarce trebali pustiti na čelo kolone, a mi svi ostali biti negdje u sredini, na začelju i pokloniti se žrtvama Vukovara, ali prije svega u Vukovaru treba rješavati egzistencijalna pitanja. Ja ne vidim kako bi ovi sporovi i animozitet koji se javlja zbog ćiriličnih ploča. Nekima u većini Hrvatske nije lako razumjeti zašto ti ljudi osjećaju animozitet prema ćiriličnim pločama. I nikako ćirilicu ne smatram da je simbol agresije. Međutim, moraju se shvatiti njihovi osjećaji. Rane su još svježe. Razgovarala sam s tolikim ljudima, s silovanim ženama. Njihovi silovatelji i dalje hodaju ulicama, a da to nije riješeno. Dakle, one još nisu doživjele pravdu. Još nisu zatvorena ta teška pitanja iz rata. A prije svega, svih njih muči egzistencija. I vjerujte mi, svih tih razgovora s ljudima u Vukovaru, nikada nisam čula ni jednu riječ mržnje, niti animoziteta, ni prema ćirilici kao takvoj, niti prema prema Srbima u Vukovaru, već jednostavno animozitet prema bešćutnoj vladi koja je išla nametati ploče, a da nije razgovarala s ljudima u Vukovaru na vrijeme i da nije dolazila u Vukovar i rješavala njihova pitanja zapošljavanja, egzistencije, plaća, mirovine i svega onoga što muči jednako i Hrvate i Srbe i druge nacionalne manjine u Vukovaru. Sada smo govorili o Vukovaru, općenito je li hrvatsko društvo pravo? Neovisno o Vukovaru, nego i o svim drugim dijelovima. Bojim se da nije. Ta nova pravednost, nažalost, nije zaživjela nikako. Mislim da je ne bi trebalo niti zvati nova pravednost, nego jednostavno pravednost. Ona bi morala postojati u cijeloj Hrvatskoj. Kad izađete ujutro rano iz kuće i kad vidite da je većina ljudi na ulicama Zagreba, jer su oni koji kopaju po kantama za smeće, bez obzira koji bili razlozi toga što oni rade, mislim da je to jednostavno neprihvatljivo, da svima treba vratiti dostojanstvo, od umirovljenika do branitelja, do poduzetnika koje sam već spomenula, je do poljoprivrednika. Je li stvar u lošim zakonima ili u njihovoj primjeni? Ili su oni previše okrenuti kapitalu? U odnosu vlade. U odnosu vlade prema građanima, nedostatak poštovanja i odmak vlade. Jednostavno se ne spuštaju dovoljno među ljude, među narod, ne slušaju narod, ne slušaju njihove stvarne priče. Prošla sam evo preko 30.000 km kroz Hrvatsku, a i kroz Bosnu i Hercegovinu jučer i noćas i slušam priče ljudi. Kad ih pitate što je to što vas muči, svi će vam reći egzistencija, život, plaće, mirovine, da li radim, mladi odlaze iz Hrvatske, preko 15.000 ljudi otišlo iz Hrvatske samo ove godine. Dakle, svi će vam oni govoriti o tome, a da vlada uporno okreće vodu na svoj mlin tvrdeći da stanje nije tako loše i ona cinična izjava premijera da su ljudi gladni jer ne znaju kako jesti, dok istovremeno tu u Belom Manastiru vidite djecu u školi koja moraju moliti učiteljice da im daju obroke djece koje nisu tu,
tu, to su ti nesrazmjeri, dakle ta nepravda koja postoji u Hrvatskoj. Ja sam za socijalno tržišno gospodarstvo, što znači da moramo biti socijalno osjetljivi, moramo stvoriti to tržišno gospodarstvo po uzoru na zemlje kao što su Njemačka i Švedska, i ta socijalna pravednost, odnosno socijalna stabilnost je druga točka mojega programa koja se zove za život dostojan čovjeka u Hrvatskoj. Moramo doista brinuti o svima kojima je u ovom trenutku potrebna pomoć. Mnogi se mogu zbuniti kada jednostavno, naravno, trebaju svrstati nekog političara lijevo, desno u centar, pa se zapitati tko je ovdje desni, vlada ili vi? Ko je ovdje desni? Odnosno, gledajte, gdje ste pripadam, vi? U kojoj poziciji? Pripadam stranci desnoga centra. Dakle, moderni konzervatizam. Što se tiče mene kao predsjedničke kandidatkinje, ne dijelim ljude apsolutno ni na ljevicu, ni na desnicu, ni na muškarce, ni na žene, ni po etničkoj, religijskoj ili bilo kojoj drugoj osnovi. Obraćam se građanima Republike Hrvatske i tražim njihovo povjerenje, jer tvrdim da sam ta koja može dovesti do promjena, koja je odlučna i koja ima dovoljno hrabrosti da kaže što misli, a ne da šuti, i da krenemo u te promjene koje su neophodne. I ja vjerujem da lijeva vlada može jako dobro surađivati s predsjednicom koja po svom vrijednosnom sustavu možda spada u taj konzervativniji dio, ali po svojoj otvorenosti svakako spada u uključive osobe koje slušaju druge i koje slušaju ostalo mišljenje drugih. Ostalo još 4 minute do kraja, još samo kratko, vrlo kratko. Može. Treba li legalizirati uzgoj indijske konoplje u medicinske svrhe? U medicinske svrhe za to sam sklona, da. Treba li Hrvatska priznati palestinsku državu? U ovome trenutku to je još uvijek dosta složeno pitanje. Poznata mi je jako dobra situacija na Bliskom istoku, to sam dosta pratila. Ja sam stojim na poziciji dvije države i mir za Izrael, međutim trebaju biti ispunjeni određeni uvjeti, i tu bih svakako se dogovarala s našim saveznicima i u Europskoj uniji i u NATO-u. Postupak ide prema tome da se palestinska država prizna? Pa ide prema tome, ali velim, još trebaju biti ispunjeni neki uvjeti. Koliko ćete novca potrošiti u ovoj kampanji? Do limita, do 8 milijuna. U ovom trenutku vam ne mogu reći koliko će biti. Mi ćemo nastojati potrošiti manje, jer vremena su tako da treba štedjeti. Ono što je dobro je da ti novci ne idu u vjetar, nego idu ipak u Hrvatsku osti, u Hrvatsku, u hrvatsko gospodarstvo se ulažu. Tko su donatori vaše kampanje? Ima ih. Imate jako li ih puno. Poimence ili vas to kasnije možda može zanimati? Oprostite? Ima. Da li ih sada već znate poimence ili će vas to kasnije zanimati? Pa znam poimence, ne bi nikoga htjela posebno isticati. Mislim da oni sami ne bi htjeli da ih se ističe, ali ima ih jako puno. Ima malih donatora, ima većih donatora. Ono što me iznimno veseli jesu ljudi. Tisuće i tisuće ljudi koje sam srela i koji mi daju tu potporu, koji me ohrabruju i kod kojih vidim ponovno da se u ovom sivilu Hrvatske stvarnosti javlja entuzijazam i vjera da možemo nešto promijeniti. Kada ste govorili o troškovima, gdje ćete moći malo stisnuti ili trebali zapravo stisnuti ovoj kampanji? Pa gledajte, stišćem najviše na sebi. Evo, putujemo kombijem, sada autobusom u posljednje vrijeme, ali štedimo na svemu što možemo na najmanjim sitnicama. 2 minute su upravo za vas, za vašu završnu riječ. Pa evo, pozivam sve građane da izađu na izbore 28. prosinca. Ključni je trenutak da promijenimo stvari u Hrvatskoj, da napravimo zaokret. Ako ste zadovoljni svojim životom u posljednjih 5 godina, ako držite da vam je danas bolje nego što vam je bilo prije 5 godina, dajte glas predsjedniku Josipoviću. Međutim, ako niste zadovoljni svojim životom, ako želite zaokret, ako želite Hrvatsku da bude snažnija, da bude bolja, da bude europski integrirana, snažno poduzetnička, ali i socijalno osjetljiva, onda dajte glas meni. Odgovorno tvrdim da sam ta koja ima znanje, iskustvo, međunarodne veze, međunarodni rating, i da mogu učiniti, da mogu provesti u stvarnost ovlasti predsjednika, odnosno predsjednice koje postoje. Neću ih nikad nijekati, uvijek ću odgovarati narodu, uvijek ću biti među narodom i brinut ću ne o vlastitom rejtingu, nego ću brinuti o rejtingu naše Hrvatske države i o tome kako živi naš narod.
Hvala vam lijepa. Poštovani slušatelji, bila je to kandidatkinja Hrvatske demokratske zajednice Kolinda Grabar-Kitarović u svom predstavljanju u prvom programu Hrvatskog radija. Ovo sve su omogućili ne samo sama kandidatkinja, nego i Davor Magušić, Josipa Žoljom i Tatjana Mautner. Hvala vam lijepa, do slušanja. Hvala vama. Predsjednički izbori. Predstavljanje kandidata.